ono što ću reći, prva stvar što se tiče kritika. Dakle, što se tiče kritika koju upućujem gradskoj vlasti, to je nešto što je moja dužnost kao zastupnik i prve izborne jedinice, zastupnik iz grada Zagreba, koji se i bavim gradskim pitanjima, koji se nikad time nisam ni prestao baviti. Ja sam dugo godina bio gradski političar i bio sam i predsjednik gradske skupštine. I jednostavno, bez obzira na to iz koje stranke dolazimo, da li dolazimo sa lijevog ili desnog političkog spektra, ukoliko se pojavi određena sumnja da je nešto nezakonito, da je nešto napravljeno mimo procedure, naša dužnost je kao zastupnika svojih građana reagirati i upozoriti na nepravilnosti i na probleme, i to ćemo nastaviti raditi. Dakle, to nema apsolutno veze sa nacionalnom pričom. Što se tiče nacionalne priče, mogu samo ponoviti ono što sam jučer rekao. Kad smo 2020. godine, kad sam vodio opoziciju i krenuo u pripreme za parlamentarne izbore, mi smo bili svjesni da jedino ujedinjeni lijevi blok može maknuti HDZ s vlasti. Tad se dogodila korona, izlaznost na izborima je 2020. bila manja, izbori su bili usred ljeta, ja nisam tražio alibije i opravdanja, povukao sam se s mjesta predsjednika SDP-a, mada smo vodili po istraživanjima kao ujedinjeni lijevi blok Restart koalicije. I ono što je svima, mislim, u Hrvatskoj jasno, a ono što socijaldemokrati, pa i ja osobno, cijelo vrijeme ponavljamo, je da samo ujedinjena progresivna lijeva opozicija zajedno može maknuti HDZ s vlasti. Velik odaziv na skupu u Zagrebu je zapravo pokazao da građani žele te promjene. Da li će se promjene dogoditi? Promjene će se dogoditi ukoliko bude želje, volje i razuma za ujedinjenjem kompletne opozicije. Ukoliko tog ne bude, odmah mogu reći, pišu kući propalo. Meni je drago da je upravo i predsjednik SDP-a shvatio da je okupljanje jedini način kako se može maknuti HDZ s vlasti, a u sljedećih nekoliko tjedana vidjet ćemo jesu li njegove namjere bile iskrene. Svaka stranka koja na neki način nije toga svjesna, mislim da potencijalno pomaže HDZ-u da ostane na vlasti.